Potrebno je da roditelji, učenici, studenti dignu svoj glas protiv teoretskog načina obrazovanja koji čini mladim naraštajima generacijsku štetu. Mnogi toga nisu svjesni, ali naše društvo plovi u smjeru posvemašnje neefikasnosti, siromaštva i nezadovoljstva. A svemu je uzrok pogrešno obrazovanje koje zatupljuje generacije mladih ljudi. U školi, na fakultetu bi se trebali stjecati osnovne i bitne radne vještine te stručna znanja kako bi odmah po izlasku iz školskih klupa mogli biti efikasni u svome poslu, odnosno u onome čime zarađuju za život. Umjesto toga, generacije i generacije đaka i studenata zatupljuje se nepotrebnom materijom, nepotrebnim činjenicama, suvišnim definicijama, podjelama, godinama, imenima, a ne uči ih se razmišljati, debatirati, istraživati, tražiti činjenice i odgovore, postavljati prioritete, naučiti ih selektirati znanje, realnost. Ne uče ih se za privatni i stručni život. Korisne opće vještine kao Excel, Word, korištenje interneta, osnovne računske operacije, osnovnu konverzaciju na stranom jeziku, osnove pismenog izražavanja, osnove konciznosti, kratkoće i jasnosti u komuniciranju s okolinom. Koliko bi dobra škola mogla donijeti? Naša djeca i mi sami. Sjedili smo godinama svakodnevno u školi, a na kraju smo iz nje izašli s nekim blijedim znanjima, a bez jedne praktične vještine. Sistem nas uči ono što nam ne treba, a ono što nam treba prepušteno je pojedincu ili obitelji. Kako pogrešno? Škola je tu prvenstveno da dade potpuno konkretna znanja i vještine potrebne u životu, a odgoj, opća kultura, svjetonazor usvaja se i na mnogim drugim mjestima, obitelji, u okružju, u slobodno vrijeme. A praktične stručne vještine trebaju se učiti prvenstveno u školi. Obrazovanje treba biti suvremeno. Zašto učitelj, profesor, umjesto teških udžbenika ne bi fotokopirao neki članak iz novina i proradio ga na satu? Da, ali za takvu vrstu obrazovanja potrebno je daleko više truda. Jednostavnije je dati lekciju iz udžbenika, pitanja i zadaci već su zadani, odgovori poznati i ne treba priprema. Ustanimo protiv teoretskog načina obrazovanja koje uništava generacije mladih ljudi i od njih čini neefikasne, nemotivirane mlade ljude.